raspisao izbore, on će se držati 5.7. u Republici Hrvatskoj. Odluka o raspisivanju izbora stupa na snagu 2.6. da svi rokovi koji su vezani za izbore počinju 3.6. 3. lipnja. Kreće rokovi za primanje kandidatura, da zadnji dan roka za dostavu kandidatura je 16. lipanj 24 sata, onda ima DIP 48 sati da objavi sve zbirne liste, odnosno sve liste u svih 12 izbornih jedinica. Ono što mislim da bi bilo dobro reći više za javnost i za birače, da će oni moći do 24.6. ove godine provjeriti stanje popisa birača, vidjeti da li su upisani popis birača i eventualno zatražiti neke promjene ukoliko neće biti u mjestu svog prebivališta na dan izbora. Pravo na kandidiranje u izborima i političke stranke i birači. Ako se radi o biračima koji predlažu svoje neovisne liste, u tom slučaju moraju skupiti 500 potpisa. To je danas ova situacija i borba protiv zaraze koronavirusom tjera na neke drugčije korištenje nekih drugih alata, i među ostalima su to alati informatičke tehnologije, tako da ćemo uglavnom takozvane instruktivne sastanke gdje upućujemo biračka tijela na njihove obaveze, koje su i dužnosti, kako kreće izborni proces, tako dalje, ćemo uglavnom u suradnji sa Karnetom raditi putem takozvanih webinara.